Poštovani gledatelji, dobrodošli u Poljoprivredne minute u još jedan život i zemlju. U današnjoj emisiji progovaramo o novim mjerama pomoći poljoprivrednom sektoru. Donosimo i pčelarsku priču obitelji Sudić iz Selne, te vas vodimo u općinu Velika Kopanica, gdje je krenuo projekt katastarske izmjere u Beravcima. Više o svemu u nastavku. Ostanite s nama. Novi četvrti paket vladinih mjera pomoći težak je 1,7 milijardi eura. U sklopu njega nalazi se dio sredstava namijenjen i poljoprivredi, a ukupne vrijednosti 41 milijun eura. Sredstva će biti raspoređena sektorski, a najveći iznos bit će usmjeren na kompenzaciju rasta troškova na poljoprivrednim gospodarstvima uslijed ekonomskih nestabilnosti. Od 1,7 milijarde eura na raspolaganju u četvrtom paketu vladinih mjera, dio financijskog kolača pripašće i poljoprivredi. Za ovu granu osigurano je 41 milijun eura. Iako detalji još sasvim nisu poznati, zna se kako će mjere obuhvatiti gotovo sve poljoprivredne sektore. Kada se gleda zbrojno, puno to iznosi novac, ali kada se to dijeli na veliki broj korisnika, 100.000 poljoprivrednika, onda ta sredstva nisu značajna, odnosno u cijeni ovih repromaterijala i svega što nam ulazi u proljetnu sjetvu, po hektaru kada dijelimo, to su doista mali iznosi financijskih sredstava. Brlošić nam ističe i mjeru 22, izvanredne pomoći poljoprivrednicima pogođenim učincima ruske invazije na Ukrajinu, a koja je također proizvođačima na raspolaganju. Krajem trećeg mjeseca će biti poslano evidencija iz Agroneta, gdje će poljoprivrednici koji su sudjelovali u toj mjeri prijavili, trebaju kliknuti da bi ostvarili pravo na ta sredstva koja će predviđeno biti plaćena negdje u 10. mjesecu ove godine. Najveći dio nove potpore iz četvrtog paketa mjera ide u smjeru kompenzacije porasta troškova u proizvodnji. Za to je namijenjeno 26 milijuna, te će obuhvatiti 55.000 poljoprivrednika. Tu ulaze svi stočarski sektori, prerađivači, proizvođači voća, povrća, šećerne repe. Cijela omotnica koja iznosi nekoliko stotina milijuna eura je u stvari mala u odnosu na cijene koje trenutno vladaju na tržištu, cijene repromaterijala, goriva, rezervnih dijelova, poljoprivrednih strojeva i svega onoga što ulazi, pa i u konačnici cijena poljoprivrednog zemljišta koja je za nas poljoprivrednike otišla u nebo i doslovce jedan mali poljoprivrednik si u ovakvim uvjetima više ne može priuštiti da može kupiti jedno jutro ili hektar zemlje. Milijun eura namijenjen je i malim mljekarama, i to za njih 39. Naknada se isplaćuje zbog povećanih troškova sabiranja i prijevoza mlijeka. Tu se radi o mljekarskom sektoru, oni koji se rade preradu mlijeka, dakle OPG ili oni koji svoje mlijeko ne stavljaju na tržište, ne prodaju ga, već ga prerađaju u sireve i nekakve druge proizvode. Njih je tu koliko 30-ak, 50-ak ih ima. U stvari to će njima pokriti nekakve troškove, jer za koliko je energija skočila prema gore, to će biti samo pokrivanje nekakvih troškova u potrošnji te energije koja je otišla nekoliko puta prema gore. Za oko 100 poljoprivrednih gospodarstava osigurano je 10 milijuna eura potpore za korištenje obnovljivih izvora energije, a još 4 milijuna izdvaja se za 70 poduzetnika u sektoru zelene i digitalne tranzicije. Vlada je također urgirala i u ograničavanju cijena osnovnih prehrambenih namirnica, a umjesto 9 na popisu će ih sada biti 8, i to brašno, mlijeko, suncokretovo ulje ili pak neke vrste svinjskog mesa poput mljevenog ili carskog. Ulazni troškovi su enormno poskupili. Kad govorimo o gnojivu, sjemenu, gnojivo nekoliko puta gore, sjemena, zaštitna sredstva, rezervni dijelovi. U stvari to je posljedica gdje je sve i došlo u konačnici i moralo doći do povećanja cijena krajnjem potrošaču. I dakle ovdje se ne radi, barem što se tiče poljoprivrednika, oni nisu ništa
više zaradili nego možda prije. Oni se tu uvijek vrte negdje oko nule, ali jednostavno cijena je otišla gore da pokriju svoje troškove, a to je odnosno uvjet da li će nastaviti sa proizvodnjom ili neće. Cijene su značajno i u maloprodaji otišle gore. Da li je to moglo biti nešto niže, da li su marže previsoke ili nisu, to bi trebalo trgovce pitati. A na nedavnom sastanku u Briselu predstavnici poljoprivredne komore istaknuli su kako je potrebna pomoć i u svinjogojskom sektoru, a koji je u problemu dugi niz godina, iako se u zadnje vrijeme tržište i stabiliziralo. Prvenstveno jer u Europi je pojavom svinjske kuge tamo i krizama koja je zahvatila, jednostavno nema više jeftinog uvoza svinjskog mesa iz drugih članica Europske unije u Hrvatsku i polako se dolazi do oporavka toga tržišta, iako je to još daleko od onih nekakvih zlatnih godina kada je gotovo svaka kuća imala kod sebe, bavila se svinjogojstvom. Tržišta je bilo i cijene su uvijek na neki način bile prihvatljive. Jesu li nove mjere dovoljne u poljoprivredi ili su one samo vatrogasne prirode, vidjet će se najbolje od 1. travnja, kada istupaju na snagu. Odlazimo sada u Selnu kod obitelji Sudić, a koja se već 11 godina bavi pčelarstvom. Kod njih zabilježili smo jedan pomalo neobičan način prodaje meda koji su počeli prakticirati unazad nekoliko mjeseci. No popričali smo i o brojnim drugim pčelarskim temama. Ispred kuće pčelarske obitelji Sudić u Selni pronalazimo jednu posebnu košnicu. Mi smo ju nazvali samo poslužna košnica jer ona zapravo to je. To je košnica u kojoj stoji med i gdje se ljudi mogu sami poslužiti medom. Kad nas nema kod kuće ili kad jesmo kod kuće, svejedno. U ladici ispod imamo kesten, imunobombu, ali kao što vidimo kupci su uzeli imunobombe. Tu se posluži sa medom. Čovjek ovdje može uzeti vrećicu. Stavi med unutra i ubaci novac unutra, jednostavno, ne može biti jednostavno. S ovim pomalo i neobičnim oblikom prodaje krenuli su odnedavno, a Josip nam govori, građani su pošteni, do sada nije bilo pokušaja prijevare. Nije do sada bilo neugodni iskustva, nakon 6 mjeseci, otkad je samo poslužna košnica dostupna ljudima, nije bilo neugodni iskustva, čak znalo se dogoditi bude nešto i više novca unutra. Josip je u pčelarstvo uplovio prije 11 godina, a danas u posjedu ima oko 100 košnica. Proizvode široku lepezu proizvoda, gotovo sve vrste meda kao i druge pčelinje proizvode. Kaže nam, na današnjem zahtjevnom tržištu proizvođač treba biti konkurentan. Koristimo košnicu na sve moguće načine, a da još uvijek ne oštetimo pčele i da ne štetimo pčelama. Mi iz naših košnica izvlačimo i otrov, pčelinji otrov koji se koristi u farmaceutskoj industriji, izvlačimo pelud ili cvjetni prah koji se koristi za razne pripravke, između ostaloga imunobombu, izvlačimo propolis i naravno med. A kada je on u pitanju, Hrvatska godišnje proizvede oko 8000 tona meda, a uveze još oko 2, nerijetko upitne kvalitete. Sve veći problem je i patvoreni, to jest lažni med, no Josip nam ističe, u zadnje vrijeme građani se okreću domaćim proizvodima. Na samoj promociji meda je jako napravila antipromocija meda, ja je tako zovem, ovo što su bili prilozi na televiziji po Ličkoj magistrali gdje su nalazili na patvoreni med i ljudi su to dosta se osvijestili oko toga da ima dosta meda na tržištu koji je loš. I od, ajmo ih nazvati pčelarima koji prodaju sestva, ali to ne možemo ih nazvati pčelarima, ljudi koji patvore med. I sama korona je doprinijela prodaji domaćih proizvoda, tako i meda. Josipa pitamo i za kampanju nacionalne staklenke. Kaže, projekt pozdravlja, a i sam ih je koristio, no brzo je odustao. Ideja je bila jako dobra, ideja nacionalne teglice je znači prepoznatljivost pčelara. Znači da u tu teglicu mogu puniti samo ljudi koji imaju košnice, znači pčelari. I da ta teglica bude jeftinija od drugih. Međutim, s vremenom se dogodilo to da je teglica poskupila u jedno vrijeme čak i trostruko od običnih teglica i dogodilo se to da u trgovinama možete nabaviti neke vrste nacionalnih teglica u slobodnoj prodaji. Znači, vi možete nju kupiti i staviti kisele krastavce unutra.
S cijenom meda je zadovoljan, smatra realna je kako za pčelare, tako i za kupce, a kaže nam u pčelarstvo danas nije lako ući. Ulaganja su velika na početku, ako se planira ići na nekakav veliki broj, ako se čovjek postupno širi, onda je to lakše, ako ide invazivno, onda su i veće ulaganja. Ali bila su i postoje još uvijek državne potpore za ulaganje u nove košnice, u nova sredstva, u novu opremu pčelarstva, tako da i to uvelike pomogne. Na raspolaganju pčelarima je i nova omotnica i to u rekordnom iznosu, ali najvažnija je nadolazeća pašna sezona, a koja s dolaskom proljeća sve glasnije kuca na vrata. Kada su imovinsko-pravni odnosi u Hrvatskoj u pitanju, često stanje na terenu ne odgovara onome u zemljišnim knjigama. Kako bi se uveo red na ovom području, Državna geodetska uprava provodi projekt katastarskih izmjera. Jedna od općina u kojima se radovi izvode je i Velika Kopanica. Općina Velika Kopanica među prvim je područjima u Hrvatskoj na kojima je započela katastarska izmjera u sklopu provedbe višegodišnjeg programa katastarskih izmjera građevinskih područja za razdoblje 2021. do 2030. Ovi radovi izvodit će se na području katastarske općine Beravci. Ovo je veliki projekt za našu općinu. Ja se iskoristavam ovu priliku da se zahvalim Državnoj geodetskoj upravi i područnom uredu za katastar Slavonski Brod što su prepoznali važnost ovoga projekta. Prije svega ovaj projekt je bio nužan, odnosno katastarska izmjera za dio katastarske općine Beravci zbog neusklađenosti zemljišnih knjiga sa katastrom, zbog neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, zbog toga što vlasnici nekretnina ne mogu upravljati sa svojim nekretninama i zbog razlike postojećeg stanja sa stanjem u kojima se koriste. Nositelj ovog projekta je Državna geodetska uprava, čiji je glavni ravnatelj prisustvovao otvorenju radova, te istaknuo značaj onoga što će u 10 godina biti obavljeno. Ovo što danas započinjemo u Velikoj Kopanici, odnosno u Beravcima, dio je velikog vladinog projekta koji se plasira kroz Državnu geodetsku upravu kao tijelo nadležno za prostorne podatke u Republici Hrvatskoj. Znači, to je program katastarskih izmjera građevinskih područja na ukupnom području Republike Hrvatske. Radi se o 600.000 hektara građevinskog područja koje će se obavljati kroz idućih 10 godina. Kada radovi završe, potpuno će se urediti katastar i zemljišne knjige s podacima koji odgovaraju stanju na terenu. Konkretno to znači: svaki vlasnik će biti upisan u zemljišnoj knjizi, ono što se kaže 1/1, i on će moći svojom imovinom raspolagati bez problema, moći će dizati hipoteke, moći će ih bez problema prodavati, moći na njima bez problema graditi i sve ono ostalo što je nekretnina sama po sebi donosi. Nije lijepo reći, ali zapravo doista te nekretnine koje su vani na terenu, a nisu dobro opisane u katastru i zemljišnoj knjizi, one predstavljaju zapravo mrtvi kapital ili ne odgovaraju stvarnom stanju na terenu. I što znači mrtvi kapital? To znači da nisu u financijskim tokovima države i to je zapravo najveća šteta, jer nekretnina sama po sebi, ako na njoj se ništa ne događa, ako se ne obrađuje, ako se ne u građevinsko područje, ako se na njoj ne gradi, onda ona zapravo nikome i ne koristi. Kompleksan je ovo posao koji uključuje rad geodeta i pravnika. Naše ovlaštene geodetske tvrtke, a ovdje je tvrtka Geoprem iz Osijeka, na javnom nadmetanju je bila odabrana kao najpovoljnija, odnosno najkvalitetnija. I na tom javnom natječaju smo odabrali tvrtku koja je ovlaštena za obavljanje tih poslova, ovlaštena je po Državnoj geodetskoj upravi i oni rade zapravo brojne poslove. Jedan od poslova je zasigurno i onaj najvažniji posao je taj da se pozivaju stranke na teren, da i to pisanim putem ili obilaskom njihovih nekretnina na samom licu mjesta i u razgovoru zapravo sa strankama na terenu se definiraju gdje su njihove međe. Stranke pokazuju gdje su njihove međe uz stručnu pomoć naravno geodetskih stručnjaka i nakon što se taka međa obilježi vidljivim trajnim oznakama, tada geodeti najmodernijom tehnologijom određuju koordinate
Nakon toga te koordinate se pretvaraju opet digitalnim putem u katastarski plan i nakon toga se ti podaci koji su prikupljeni i obrađeni predočavaju strankama i stranke na tom predočavanju onda, osim što im se prikazuje kako njihova parcela izgleda, kako je ona izgrađena, da koliko ona ima kvadrata i tako dalje, stranke donose odgovarajuću dokumentaciju kojom zapravo dokazuju da su oni vlasnici. Ako neće imati odgovarajuću dokumentaciju, tada će pravni stručnjaci koji surađuju na ovome projektu za njih izraditi odgovarajuću dokumentaciju ili izjave ili putem svjedoka ili drugim načinima kojima će zapravo dokazati da su oni upravo ti koji polažu prava na tu katastarsku česticu. Nakon toga, nakon tih poslova, općinski sud ili javni bilježnik, ovisno o tome kakvi će kapaciteti biti, ja vjerujem da će sud u Slavonskom Brodu imati dovoljno kapaciteta da se taj posao odradi, tada se stranke ponovno, odnosno sud verificira te nacrte zemljišno-knjižnih uložaka i na taj način zapravo u postupku osnivanja zemljišne knjige, zemljišna knjiga se otvara i onda svi oni koji eventualno su propustili ili eventualno nisu dovoljno bili upoznati sa svim ovim što se radi, imaju mogućnost da pri otvorenoj zemljišnoj knjizi ulože prigovor na ono što je upisano i onda se prigovor rješava u redovnom postupku pred sudom ili pred katastrom, ovisno o tome je li se radi o prigovoru na upis vlasništva ili se radi o prigovoru na katastarsku česticu. Izvođač radova već je počeo s aktivnostima u Beravcima, a odaziv mještana je odličan. Odrađujemo poslove, terenske radove, prvo smo imali javne tribine gdje smo ljude obavještavali, su mi sugerirali što trebaju napraviti, da ljudi pripreme se, da sa susjedima već počnu pričati o tome gdje je međa, da ne čekaju nas kad mi dođemo da obilježavaju, već da se pripreme i da terenski posao brže odradimo. Suradnja sa mještanima je za sada vrlo dobra, odaziv je s obzirom da svi ljudi ne žive u Beravcima koji podliježu toj katastarskoj općini, ali izlazak je 85-90%. Zbog naše komunikacije i bolje suradnje, ovaj ured je premješten u Beravce, u vatrogasni dom, gdje mještani svakodnevno dolaze i komuniciraju sa izvođačima i pokušavaju riješiti svoje probleme. Riječ je o velikom broju građevinskih zemljišta. 440 hektara zemljišta i nekih oko 800 objekata. Čini se tu negdje oko 800 nekih objekata koji na tim česticama se nalazi. Osim što mi pokušavamo susjede, neki su u mirnom odnosu, neki su međe su sporne, pokušavamo ih educirati, pokušavamo utjecati na njih da se dogovore oko međe, da ta međa bude evidentirana tako sa nekom koordinatom koji će zauvijek biti ta koordinata da se može vraćati nazad. I osim toga što mi uređujemo parcelu, da uređujemo cilje toga da izađemo sa vlasništvom 1/1 na čestici, da bude jedan vlasnik te čestice, da se urede odnosi, znači da se stvarno stanje na terenu uredi u katastru i zemljišnoj knjizi. I osim toga što je bitno ovdje, što često u sredinama tako, da su ljudi se prije 10 godina odazvali na legalizaciju objekata, kad su napravili legalizaciju objekata, misli su napravili posao do kraja, međutim ne, posao je završen do kraja kad se taj objekat evidentira u katastru zemljišnoj knjizi. I sad ćemo mi tim ljudima, s obzirom na ova izmjera na ovom području što je, mi ćemo tim ljudima i evidentirati kuću u sklopu izmjere, znači opet, kako je rečeno, za 0 kuna. To je velika, velika prednost i mislim da ljudi to trebaju prepoznati, trebaju surađivati s nama izvođačima. Za stanovnike Beravaca najvažnije je da je za njih cijeli postupak besplatan i u potpunosti financiran kroz projekt. Ovaj postupak se u potpunosti financira iz sredstava državnog proračuna, dakle govorimo o iznosu od otprilike 300.000 eura i evo to je investicija koja je osigurana u državnom proračunu i ne samo na području općine Velika Kopanica, odnosno mjestu Beravci, nego i na niz lokacija ovogodišnjeg programa katastarskih izmjera. Dakle, govorimo o 29 jedinica lokalne samouprave, o 60 katastarskih općina na području 14 županija i vrijednost investicije u ovoj godini negdje oko 220 milijuna kuna za ukupno područje Republike Hrvatske. Rješavanje imovinsko-pravnih problema tako bi trebalo biti olakšano i ubrzano. Ovo je doista prilika
da na najjednostavniji način pred geodetom, pred pravnikom koji su angažirani od strane Državne geodetske uprave riješe možda neke odnose koji su godinama bili neriješeni. To je mogućnost zapravo da se u vrlo jednostavnom postupku roditelji možda daruju svojoj djeci ili da se braća i sestre podijele ili bilo što drugo. Dakle, da se evidentira stvarno ono kako to ljudi stvarno drže, uživaju na terenu, dakle stvarno stanje. Prilika je ovo za sve koja se ne bi trebala propustiti. S ovim stižemo do kraja današnje emisije, a nas ponovno možete gledati i sljedeće nedjelje u isto vrijeme. Ostanite uz naš program. Doviđenja.